Postoji tako ti nekakvi pomalo starinski kolači na koje smo lagano zaboravili. Kolači koje su nekad radili naše mame, bake, koje su se oni zapisivali u bilježnice, pa prenosile onako uspenom predajom na kavicama i tako. A danas su onako popularnije nekakve vrste kolača sa puno kreme, sa pudinzima, sa puno različitih sastojaka. A nekad, nekad smo radili kolače sa onim osnovnim sastojcima. Brašno, šećer, malo mlijeka, jaja naravno, još ako su domaća, ajme, sve super. Danas ćemo raditi jedan takav kolač, zove se Damin kapric. U ovome kolaču napravit ćemo biskvitnu podlogu, lijepo ćemo je kratko zapeći, premazati sa finim slojem pekmeza, nakon toga gore staviti šaum od bjelanjaka i šećera, sve skupa završiti u pečnici i dobiti prefini deser. Bok svima, ja sam Sandra Gašprić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati i peći kolače po provjerenim receptima, pa na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Ajmo mi napraviti Damin kapric. Ovako, svi sastojci su ovdje, sve što je na stolu, pisat će vam lijepo u popisu sastojaka dolje u opisu videa, pa si svakako naravno pogledajte. Za izradu ovog kolača trebat će vam za početak dvije posude. U jednu posudu stavimo bilanke, u drugu žumanjke. Znači morate pažljivo razdvojiti bilanke od žumanjaka i ukupno 6 jaja. Bilanke ćemo za sada staviti na stranu, njih ćemo malo kasnije umiksati u snijeg, u šaum, kako god vi to nazvali. A sada ove žumanjke koje smo razdvojili, njima dodajemo ovu predviđenu količinu šećera, jedna vrećica vanili šećera i za početak mikserom to sve skupa lagano spojimo. Čim su nam se žumanjci sa šećerom ovako malo posvijetlili i to znači da smo ih dovoljno umiksali, dodamo masnoću, ovaj put je to otopljeni maslac, pa opet mikserom dalje spojimo. Dodamo i jednu manju količinu mlijeka i sada nam je na redu brašno. Malo pomalo ga dodajemo kako bi se lakše umiksalo i prašak za pecivo. Tako, evo ga, biskvitna smjesa nam je gotova. Idemo sada pripremiti to sve skupa za pečenje. Prije svega, pečnica mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i treba nam lim za pečenje nekakve srednje veličine. Lim za pečenje u kojem ćemo ispeći ovaj kolač, prvo dobro namastite, možete sa uljem, sa maslacom, mašću, kako god, i pospite sa brašnom kako nam se ne bi zalijepilo tijekom pečenja. I ovu biskvitnu smjesu lijepo prebacimo na dno lima. Vidite i sami da je ovo je onako malo specifična biskvitna smjesa, znači nije jako tekuća, zato što nismo unutra vratili one bilanke koje smo odvojili. Vidjet ćete poslije zašto je to tako, ali vam to govorim zato što vidite da je gušće, upravo zato. To tako i mora biti. Damin kapric je takav kolač na kojemu se biskvit ne radi sa bilancima, nego samo sa žumanjcima i sa onim sastojcima što ste vidjeli da sam stavila. Uglavnom sada uz pomoć žlice rasporedimo ovu biskvitnu smjesu preko cijele površine. Sada kada smo rasporedili tu biskvitnu smjesu, ona je spremna za pečenje. Moram vam napomenuti da trebat će vam do vrijeme da ovu biskvitnu smjesu ovako ravnomjerno razvučete, zato što je prilično gusta i onako malo je ljepljiva, tako da će vam ovaj biskvit nakon pečenja više odgovarati nekakvom onako malo debljem i konkretnijem prhkom tijestu, ali tako mora biti. Uglavnom, kad smo ga ovako rasporedili, spremani za pečenje. Biskvit stavljamo u pečicu zagrijanu na 180 stupnjeva i peći ćemo ga samo 15 minuta. Nakon 15 minuta vadimo i idemo polako dalje sa receptom. Dok nam se biskvit u onom prvom koraku peče, mi ćemo bilanke koje smo odvojili umutiti u čvrsti snijeg, a da bi taj snijeg bio još onako kompaktniji, da bi bio čvršći, stavit ćemo i veliku količinu šećera u prahu i nešto malo limunovog soka.
15 minuta pečenja biskvita je prošlo, vadimo ga van i odmah u ovom trenutku premazujemo ga sa pekmezom. Pekmez može biti koji najviše volite. Bitno je samo da je pekmez ovako dovoljno gladak i tekući da se može lako razmazati po ovome polupečenom biskvitu u ovom trenu. Sve skupa je još uvijek jako vruće, budite oprezni da se ne opečete, a pečnicu u ovom međukoraku nemojte gasiti, ona ostaje na istoj temperaturi jer treba će nam da završimo kolač. To je to, pekmeza neka bude onako ravnomjerno po cijeloj površini. To. I odmah sad u ovom trenutku stavljamo onaj snijeg od bjelanjaka koji smo miksali tako dugo dok nam se biskvit u ovoj početnoj fazi pekao. Snijega od bilanjaka ispalo je stvarno puno, evo možete to i vidjeti. A ispalo ga je puno zato što iako smo koristili samo 6 bilanjaka, dodala sam unutra 250 g šećera u prahu, zato se on ovako jako lijepo napuhao. Dodala sam još i sok polovice jednog limuna. I onda to ispadne, evo vidite i sami, upravo ovako. Kada miksate snijeg od bjelanjaka, jako je bitno za početak prvo miksati čiste bjelanjke, znači bez šećera, i miksamo ih tako dugo dok ne postanu skoro pa potpuno čvrsti. I tek onda dodajete šećer, onako pomalo, žlicu po žlicu, sve to vrijeme mikser naravno radi i umiksava šećer u te bjelanjke. I kada se sav šećer umiksa, onda se još samo doda i onaj sok od limuna, lagano se još promiksa i onda dobijete ovo što ovdje sada i vidite. Uglavnom, snijeg od bjelanjaka rasporedimo ovako preko cijele površine. Ne mora biti potpuno glatko, meni je puno ljepše kada ovaj kolač ovako ispadne malo i neravan gore. I to je to, moramo biti brzi jer ga sada odmah vraćamo nazad u pečicu, znači na istih onih 180 stupnjeva, on će se sada peći još dodatnih 20 minuta. I evo ga, naš kolačić je gotov! Vidite i sami kako se to sada napuhalo. I to je sasvim normalno, zato što se taj snijeg od bjelanjaka sa šećerom, upravo to mu se dogodi na ovakvoj temperaturi. Sada moramo naravno sačekati da ovo fino ovako splasne, a splasnuti će, vjerujte, hlađenjem, lijepo će to sve onako doći na istu razinu. Kada se kolač ohladi, lijepo ga režemo na kocke, poslužimo i uživamo u stvarno jako, jako finom kolačiću. Vidjeli ste da je ovo stvarno nešto jednostavno za napraviti. Ovo je kolač od onih nekakvih osnovnih namirnica koje svi najčešće imamo doma, što bi moja pokojna majka rekla, bez nekih velikih kerefeka. Znači, osnovno, jednostavno, a jako, jako fino. Probajte napraviti damin kapric što prije, pišite mi naravno u komentarima kako vam se svidjelo, kako je ispao na kraju krajeva i budite uz recipeci neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!